Gledajte, ja mislim da je oporba, samim time i MOST odradila fenomenalan posao. Dakle, ono što smo tvrdili u javnosti, dakle, ja sam ispred DORH-a imao konferenciju za medije i rekao sam da je PPD preuzeo 60% ovog plina od HEP-a. Napadali su me iz PPD-a, slali su priopćenja, lagali su javnost. Hoće li netko tajkuna Vujnovca sada pitati za zdravlje i za ona priopćenja koja je slao? Napadali su me iz HDZ-a, Majda Burić, zločesti, zluradi i mostovci šire laži. Napadali su me iz Domovinskog pokreta, Peternel, Penava i ostali. Bujice su se svaku večer puštale gdje se blatilo, dakle, po nalogu i za račun tajkuna Vujnovca. I što ćemo sada? Gdje su sada Peternel i Penava? Nema ih. Penave ni nema danas u sabornici. Jedni iz Domovinskog pokreta u sabornici, a Dretar sa lijevom oporbom traži izvanrednu sjednicu sabora. Oko čega? Hoće li pitati Pavu za zdravlje? Očekujem iz Domovinskog pokreta, rekli su da će podnijeti kaznenu prijavu sa mnom, ako se skupi cijela ta delegacija, ali da u njoj obavezno bude Bujanec, dakle Penava, Peternel, Bujanec i ostali, vrlo rado ću podnijeti kaznenu prijavu protiv Pave Vujnovca. Dakle, sve ono što je MOST tvrdio, zahvaljujući prvenstveno kolegi Troskotu koji je otkrio ovu aferu, pokazalo se točnim i mi nećemo na ovome stati. Mi želimo ovu našu Hrvatsku vratiti narodu, ona ne smije pripadati tajkunima, ona ne smije biti vlasništvo tajkuna, ovo je zarobljena država, a sigurno ćemo u danima koji dolaze detaljno obrazložiti što je sve okupirao i to zahvaljujući SOA-i, znači obavještajnoj službi našoj, zahvaljujući državnom sustavu, državnim dužnosnicima, dijelu medija, što je sve Pavo Vujnovac u Hrvatskoj okupirao. A to nije samo energetski sustav. Nastavljamo borbu, vratit ćemo Hrvatsku. Može samo komentar, možete vi slobodno ostati. Dakle, istovremeno poruke predsjednika Vrhovnog suda, s druge strane, vape u pomoći državne revizije, jeste li primijetili taj aspekt, što mislite se tu? Ne samo da smo primijetili, nego dok nijedan medij nije objavio, dakle, pismo gospodina Klešića koji traži zaštitu od saborskih zastupnika, naša zastupnica Selak Raspudić je reagirala još u taj petak priopćenjem kojeg HINA do duše jest preuzela. Dio portala je to samo objavio i ja sam tada tvrdio da je to top tema. Zamislite, državna revizija koja radi fantastično svoj posao, oko toga se slažu sve političke stranke u Saboru, traži zaštitu svoje neovisnosti od saborskih zastupnika. To je prvorazredni skandal koji zahtjeva veću pažnju vas medija. Ja sam uvjeren da svi dobronamjerni mediji i novinari će ovoj temi posvetiti više pažnje.